Nevrijeme zahvatilo našu zemlju i regiju. Jak vjetar i kiša nanijeli štetu stanovništvu i imovini. Požar kod Šibenika stabilizovan. Hrvatska vojska povlači snage. Desetine hiljada ljudi u protestnoj šetnji u Hong Kongu. Policija upotrijebila suzavac. Lorenz Listo ponovo šampion u skokovima sa Starog mosta. Dobro večer, poštovani gledalci u drugom dnevniku. Olujno nevrijeme praćeno pljuskovima i grmljavinom pogodilo je centralnu i zapadnu Hercegovinu. Ulice Mostara i Međugorja bile su poplavljene vodom. Pojedini dijelovi Hercegovine ostali su bez struje. I u susjednoj Hrvatskoj ista slika. Jaka kiša, vjetar i pijavice koje su nosile glisere i drveće. Olujno nevrijeme širom Hercegovine. Jaka kiša praćena vjetrom poplavila je ulice Mostara, a grmljavina je u jednom trenutku izazvala i kratak prekid snabdijevanja električnom energijom. Zbog nevremena u gradu na Neretvi prolongiran je bio i početak održavanja tradicionalnih skokova sa Starog mosta. I u Međugorju ulice su bile poplavljene. Kiša je nanijela štetu poslovnim prostorima, a povremeno je nestajalo i struje. Također poplavljena je i magistrala koja spaja Posušje i Široki Brijeg. Nevrijeme je tokom noći zahvatilo i Hrvatsku, tačnije Dalmaciju, Istru i Kvarner. Na Krku pijavice su na kopno izbacile dva glisera te rušile stabla. Pijavice su bile izuzetno opasne jer su se kretale neobičajeno brzo. Za Istru i Kvarner izdan je i crveni alarm. Veći dio Zagreba zahvatio je jak pljusak, a samo u nekoliko minuta pojedine ulice bile su pod vodom. Probleme su pričinili i jaki naleti vjetra. Nakon velike borbe sa vatrenom stihijom, požar na šibenskom području je pod kontrolom vatrogasaca. Njima i vojnicima gašenje olakšala kiša koja je jutro spala. Tokom noći lakše su povrijeđena 4 vatrogasaca, ali im je na vrijeme pružena ljekarska pomoć. Nakon paklene noći na području Šibenika, gdje je vatra došla do kuća i višesatne borbe vatrogasaca, vatrena stihija stavljena je pod kontrolu. Gašenju najvećeg požara koji je ove godine zahvatio Hrvatsku pomogla je i kiša. Zahvaljujući kiši sad možemo biti zadovoljni. Još će posla biti ovdje s obzirom da se radi o borovoj šumi koja jednim dijelom gore u korijenju, tako da ova kiša neće potpuno ugasiti požar, tako da vatrogasci će još uvijek biti aktivni ovdje. Svjedoci navode kako samo nad ljudskim naporima vatrogasaca nije bilo žrtava ni štete na objektima. Ovo je bilo kritično i one kuće sve su bile kritične. I ovo je možda najkritičnije zato što je šuma odmah okolo, velika stabla. Zračne snage su povučene, a intervencija vatrogasaca iz unutrašnjosti nije potrebna. Evakuisani turisti te stanovnici, njih 48, vratili su se u domove. O uzroku požara trenutno se vodi kriminalistička istraga. Kod ovih požara na otvorenom prostoru ljudski faktor je i takako prisutan, većim dijelom je nepažnja, ali uvijek postoje mogućnosti namjernog zapaljenja požara i u tom smjeru ide naša obrada koja je upravo u tijeku. Teren na području Šibenika obišao je hrvatski ministar unutarnjih poslova koji je pohvalio sve snage koje su sudjelovale u gašenju vatre. Pokazalo se da sve službe koje rade na intervencijama ovakvog tipa su pokazale vrlo visok stupanj i uvježbanosti i koordiniranosti. Nakon što je požar stavljen pod kontrolu, za saobraćaj je otvoren autoput nakon što je više sati zbog požara bila zatvorena dionica između Pirovca i Vrpolja. Tokom noći izbio je i požar na nepristupačnom terenu na Hvaru, koji je u međuvremenu lokaliziran. Nezavisni blok Bosne i Hercegovine ukazao je na štetnost gradnje odlagališta nuklearnog otpada na Trgovskoj gori u Hrvatskoj na granici sa Bosnom i Hercegovinom. Istakli su da je krajnje vrijeme da se sve nadležne institucije uključe u sprječavanje gradnje ovog odlagališta. Gradnja bi direktno ugrozila život oko 250.000 ljudi. S druge strane, kako navode Evropska unija i Republika Hrvatska ne mogu ignorisati stav Bosne i Hercegovine o ovom projektu. Nezavisni blok je pokrenuo potpisivanje peticije pod naslovom "Trgovska mora, reci ne može", koju je od petka potpisalo 10.000 građana. Unsko-sanski kanton se opredijelio da bude ekološki kanton, kanton gdje se proizvodi zdrava hrana, kanton gdje smo pokrenuli projekte solarne energije, vjetroenergije, znači želimo da imamo čist kanton, kanton gdje imamo nacionalni park. Izgradnja bilo kakvog, posebno ovakvog vrsta odlagališta nuklearnog otpada sigurno bi uticalo i na proizvodnju zdrave hrane i posebno na naš turizam koji, evo, svjedoci smo da Unsko-sanski kanton, posebno Bihać, bilježi imati veliki broj posjeta turista. Mi imamo poziv prema predsjedništvu Bosne i Hercegovine da pokaže, da razumije stanje u kojem se mi kao društvo i država nalazimo i da se oko ovoga ujedini. Da ovdje pokaže da razumiju šta je pravi vitalni nacionalni interes države, svih ljudi koji žive ovdje, a to je da ne dopustimo da nas uvjetno rečeno komšije jednim nedobrosusjedskim odnosom truju. Ovo je ipak pitanje budućnosti i to pravo pitanje budućnosti svih nas ovdje na ovim prostorima. Strukturalni dijalog o reformi pravosuđa u Bosni i Hercegovini započeti još prije 8 godina nije polučio konkretne rezultate, a ne zna se ni kada će ih biti, jer još nema naznaka za novim sastankom. Posljednji je održan prije mjesec dana i opet bez rezultata. Zakazalo je na pitanju nadležnosti. Krajem septembra izvještaj o stanju u pravosuđu Bosne i Hercegovine Evropi bi trebalo da podnese njemački pravnik Reinhard Priebe, od čijeg izvještaja će zavisiti nastavak evropskog puta BiH. Sastanci, runde i pregovori. Tako se u najkraće može opisati priča o strukturalnom dijalogu o reformi pravosuđa u Bosni i Hercegovini. 8-godišnji proces do sada nije rezultirao krupnim reformama. Zašto? Mnogi stručnjaci pa i ministri kažu opet zbog nadležnosti. Dijalog nije propao, samo nema političke volje, poručuje nadležni ministar pravde iz Federacije. Dok ministar Kasipović iz Vlade Republike Srpske poručuje da je izostao dobar rezultat kada je u pitanju strukturalni dijalog, ali da se on bez obzira na sve mora nastaviti jer je Bosni i Hercegovini neophodno na reforma pravosuđa. Inače, prije 3 godine, kaže Kasipović, njegovo ministarstvo je predložilo kompletan tekst zakona o sudovima. U jednoj fazi ističe činilo se da postoji zainteresiranost da se zakoni donese, ali bezuspješno. Budući da nisu formirani organi vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, Ministarstvo pravde radi po svom programu, odnosno programu Narodne skupštine, i mi radimo na izmjenama i dopunama Krivičnog zakonika, Zakona o krivičnom postupku, Zakona o suđenju u razumnom roku. Dakle, Republika Srpska neće izgubiti tempo, ali to nije dovoljno da bismo donijeli koliko toliko validnu i kvalitetnu ocjenu o uspjehu strukturalnog dijaloga. Strukturalni dijalog nije propao, urađeno je zakon, znači o sudovima, ostalo je, formirane su radne grupe, ostalo je sporno samo da se definira nadležnosti sudova i tu se nismo dogovorili. Sad je formirao komisiju državni ministar za izradu zakona o VSTV-u i to je u malo dobre volje, to se mora završiti za mjesec dana. Nedovoljan uspjeh strukturalnog dijaloga pokazuje svu težinu dogovaranja u Bosni i Hercegovini. Možda je najbolji primjer zato taj da je na prošloj sjednici Vijeća ministara skinuta, revidirana i usaglašena strategija o ratnim zločinima. Bivša predsjednica suda Bosne i Hercegovine Međida Kreso kaže da je od samog početka strukturalni dijalog bio osuđen na propast. Činjeni su, kako je rekla, i brojni ustupi Evropske komisije predstavnicima Republike Srpske. Išlo se dokle da su činjeni ustupci na način da je iz dotadašnjeg sastava članova tog dijaloga izbačeno iz daljnjih razgovora predstavništvo suda na čelu sa mnom. Uvedeni su predstavnici stranaka. Dakle, ljudi koji ne da nisu u struci, nego neki od njih nemaju elementarna znanja o pravu. Ono što bi potkitno trebalo napraviti, krenuti u analizu postignutih rezultata, pa moram reći i onih negativnih stvari, kako bi se nešto mijenjalo i u zakonu u krivičnom postupku, jer moram napomenuti da je u ovom trenutku oštećeni apsolutno nezaštićen i on ne može preuzimati nikakve radnje ukoliko institucija, a to je u konkretnom slučaju tužilaštvo, ne preduzima ništa. Iz delegacije Evropske unije ističu da je Bosna i Hercegovina dostigla određeni nivo pripremljenosti kada je u pitanju oblast pravosuđa, ali da su ustavni i zakonski okviri nepotpuni, da ne pružaju dovoljna garancije nezavisnosti i efikasnosti. Krajem septembra njemački pravnik Reinhard Priebe trebao bi najvišim institucijama Evropske unije predstaviti izvještaj o stanju u pravosuđu Bosne i Hercegovine. Mnogi stručnjaci smatraju da će Pribeov izvještaj u mnogome podsjećati na njegovu raniju analizu stanja u pravosuđu Sjeverne Makedonije, koja je, kako ističu, dovela do radikalnih promjena u zemlji. Radikalne promjene stava su mogla bi osjetiti i Bosna i Hercegovina, no još je nepoznato i u kom obliku. Hrvatska demokratska zajednica saopštila je da se zajedno sa Hrvatskim narodnim saborom zalaže za reforme izbornog zakonodavstva koje bi Hrvatima zagarantovale poštovanje njihove izborne volje, a nikada usmjerene protiv Bošnjaka, Srba ili bilo koga drugog. Optuživati i pozivati HDZ BiH na odgovornost, rušenje države, a u isto vrijeme forsirati i voditi jednostranu politiku bez dogovora o legitimnom predstavljanju zvuči apsurdno i politički naivno. Stoji ovo između ostalog u saopštenju HDZ-a Bosne i Hercegovine kao svojevrstan odgovor na jučerašnje zaključke glavnog odbora SDA, izjavu predsjednika te stranke o formiranju vlasti. Pitanje blokade elektroprenosa Bosne i Hercegovine već više od godinu dana je na čekanju. Energetski sektor u Bosni i Hercegovini zbog toga je ugrožen, tvrde predstavnici vlasti, dodajući da do deblokade ne može doći prije formiranja vlasti. I dok se na uspostavu vlasti čeka od oktobarskih izbora, oprema stara i po 3 decenije kao ni planirane investicije u ovom preduzeću ne mogu biti realizovani. Na računima elektroprijenosa BiH u ovom trenutku za pokretanje planiranih investicijskih projekata ima oko 180 miliona maraka, no ova kompanija ne može provesti te aktivnosti jer su sredstva blokirana. Kompanija Elektroprijenosa BiH ispunjava sve svoje obaveze, redovni radovi se izvršavaju, nisu sredstva blokirana, sredstva koja se odnose na rad i održavanje sistema. Nismo u mogućnosti zapošljavati nove radnike, iako realno imamo potrebnu, jer naši radnici odlaze u penziju, ta mjesta ostaju nepopunjena i sigurno da i to može u budućnosti uticati na sigurnost sistema. Pouzdanost čitavog energetskog sistema je ugrožena, tvrdi premijer Republike Srpske, dodajući da ovo pitanje ne može biti riješeno prije formiranja vlasti. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine nije želio komentirati ovo pitanje, obrazlažući da je vlada u tehničkom mandatu te da ne donosi strateške odluke. Kompletan menadžment tog preduzeća je u statusu VD-a od uprave, direktora, izvršnih direktora, upravnog odbora itd. Znači nešto što po nama iz Republike Srpske je skoro nedopustivo, da kadrovsko rješenje blokira. Ovo je pitanje svih građana u Bosni i Hercegovini, bez obzira na nacionalnu, vjersku i entitetsku pripadnost. Neulaganje u energetski sektor više od godinu dana, oprema stara i po 3 decenije, što uzrokuje učestale kvarove, pokazuju na to da je neophodno provesti nove investicije. Imali smo kvarove na transformatori i u Višegradu i u Mostaru i neophodno je bilo provođenje procedure nabavke. Imali smo podršku upravljačkih organa, ali da bi se provela procedura nabavke potreban je određen vremenski period. Ukoliko bi se provodili redovni planovi investicije, sigurno da bi imali manje ovakvih kvarova. Sa ekonomskog stajališta potrebno je utvrditi koliko su ovakvi operateri ekonomski efikasni, koliko su u funkciji razvoja privrede i društva. Moramo imati u vidu kako ovaj operator djeluje. Ne samo on, nego čitav naš javni sektor. S te strane možemo reći da ova institucija, kao niz drugih, ne služe povećanju blagostanja građana i radnika Bosne i Hercegovine. Trebalo bi što je moguće prije odblokirati, provesti ove analize koje sam govorio i staviti se u funkciju građana, ne samo, kao što oni kažu, dodatnim zapošljavanjem, nego efikasnim korištenjem postojećih resursa. Neizvjesno je kada će pitanje elektroprijenosa biti riješeno, jer nema ni dogovora političara o formiranju vlasti. BiH socijaldemokrati, radni je naziv nove političke partije koja će zvanično biti osnovana krajem avgusta ili u prvoj sedmici septembra u Tuzli. Predsjednik će biti Enevr Bijedić koji je nedavno isključen iz SDP-a. Bijedić je rekao da novu političku partiju formiraju sve osobe koje su nezadovoljne aktuelnim rukovodstvom SDP-a, a stava su da se socijaldemokratija ne može voditi na trenutni način. Prema navodima medija na Kosovu, predsjednik Kosova Hašim Tači odlučio je da prijevremeni izbori budu održani 8. septembra. Velike šanse za pobjedu na tim izborima daju se premijeru Kosova u ostavci Ramušu Haradinaju. Ima i suprotnih mišljenja da bi on mogao ostati u manjini i da bi se na političkoj sceni Kosova pojavili neki novi politički igrači spremni na kompromis sa Srbijom. Ako na izborima pobjedi Haradinaj, bilo kakav dogovor s Prištinom neće biti moguć, smatraju u Beogradu. Postoji međutim mogućnost da Haradinaj u međuvremenu do održavanja izbora bude optužen pred sudom u Hagu za zločine na Kosovu, pred kojim se prethodnih dana branio ćutanjem. To bi otvorilo prostor da na izborima pobede neke druge opcije. Ako bude kao druga mogućnost zbrisana ta cela opcija, A ja mislim da će za 2 do 3 godine biti svi oni obrisani i da će doći neke nove intelektualne snage, jer tamo intelektualaca nema, oni su skroz gurnuti u kraj. Ako pobedi druga opcija, da kažemo sa Tačijem i ostalima, opet će uslediti veliki pritisak na Srbiju. U atmosferi pritisaka za koje predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da su neprestani, Beograd nastoji da političko vreme iskoristi za poboljšavanje svoje pozicije na međunarodnom planu. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić ovih se dana sreo sa savjetnikom za nacionalnu bezbednost američkog predsjednika Johnom Boltonom i preneo da su imali veoma dobar razgovor. Dačić je isposlovao i da 14. po redu zemlja, Centralnoafrička republika, povuče priznanje Kosova. Kaže da je, s druge strane, kosovski ministar spoljnih poslova Behgjet Pacolli pokušao da s $500 miliona podstakne Kongo da prizna Kosovo. Dere Kongo došao novi predsjednik, ja sam odmah otišao kod njega. Odmah sam otišao kod njega da vidim šta je bilo. A on kaže, pa ne, misliš valjda da sam ja prvi put sam sreo čoveka i da sam odmah promenio stav. U državnom vrhu Srbije kažu da će cilj prevremenih izbora na Kosovu biti da se formira većina bez srpske liste, odnosno bez Srba u budućoj vlasti. Koristit će se i predstavnici našeg naroda za dodatni obračun sa srpskom listom, jer će to biti veliko albansko unutrašnje ujedinjavanje i veliko albansko ujedinjavanje sa tiranom. Vučić navodi da će Haradinajeva partija biti pobednik na prevremenim izborima na jesen, ali da je u nekim međunarodnim krugovima osmišljeno da onda u prvi plan na političku scenu umjesto Haradinaja stupi gradonačelnik Prištine i član kosovskog pregovaračkog tima Špend Ahmeti. Haradinaju se to, kaže Vučić, ne dopada i ima drugačije planove. Postoje da se vidi kakvi će izborni zapleti i raspleti na Kosovu biti. Biljana Pekušić, BHT1, Beograd. Ruski opozicioni čelnik Aleksej Navaljni hospitalizovan je zbog jakog alergijskog napada koji ima u pritvoru. Jutros je iz zatvora odveden u bolnicu, a u srijedu je osuđen na 30 dana zatvora zbog pozivanja na neodobreni jučerašnji skup u centru Moskve. Grupa koja nadgleda hapšenja na protestima saopštila je da je 1400 demonstranata privedeno kada je policija nasilno ugušila proteste. Ovo je najveći broj uhapšenih na protestu u Rusiji u posljednjoj deceniji. Demonstracije su održane zbog odbijanja kandidatura nekih opozicionih političara za lokalne izbore 8. septembra. Nakon što su hiljade Rumuna izašle na ulice Bukurešta zbog silovanja i ubistva 15-godišnje djevojčice, premijerka Rumunije Viorika Dančila najavila je da razmatra raspisivanje referenduma o strožijim kaznama za najteže zločine. Ministar unutrašnjih poslova otpustio je šefa policije nakon ubistva tinejdžerke, čiji su pozivi hitnim službama satima zanemarivani, a nekoliko hiljada ljudi je protestovalo zbog načina na koji su vlasti postupile u ovom slučaju. Građani optužuju zvaničnike za nemar, nestručnost i nedostatak empatije. Ovdje smo da osudimo i ukažemo na nesposobnost državnih institucija u suočavanju sa ovakvim situacijama i tragedijom koja se desila ubijenoj djevojčici i njenoj porodici. Razmatra mogućnost raspisivanja referenduma na kojem bi se stanovnici Rumunije izjasnili da li treba uvesti drastično strožije kazne za ubistva, silovanja i pedofiliju. Više desetina hiljada ljudi učestvuje u protestnoj šetnji u Hong Kongu, a policija je upotrijebila suzavac da bi rastjerala grupu demonstranata ispred Kancelarije za vezu kineske vlade. Protest se održava dan nakon što je policija suzavcem i gumenim mecima rastjerala demonstrante. U neredima su 24 osobe povrijeđene, a 11 je privedeno. Prošlog mjeseca su u Hong Kongu počeli masovni protesti zbog zakona o ekstradiciji, kojim bi se omogućilo da se osumnjičeni za razna djela predaju centralnim vlastima Kine na suđenje. Ako se ne uključimo u proteste, potezi koje želimo možda se nikada neće desiti, a to je ono što vlada želi. Nastoji da nam onemogući da protestujemo. Ovdje smo zbog mladih i budućih generacija. Ovo je drugi dnevnik, a do kraja mi se još objavljujemo. Obilježena 26. godišnjica stradanja hrvatskih boraca i civila na Stipića livadi u opštini Jablanica. U okviru Festivala kulture Slovogorčina u Stocu dodijeljene nagrade Mak Dizdar. Obilježena je 26. godišnjica stradanja hrvatskih boraca i civila na Stipića livadi iznad Doljana u opštini Jablanica. U zločinu koji se dogodio 28. jula 1993. godine stradala su 33 vojnika i 6 civila. Raseljeni mještani Doljana i porodice stradalih i ove godine su polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na spomen obilježenu Stipića livadama odali počast i pomolili se za najmilije. Ja nemam šta reći, samo znam da je to užas i gotovo. Užas. Nije dobro jetiti, dobro je, moramo se boriti i živjeti, šta še. Podsjećaju da ni nakon 19 godina za ovaj zločin niko nije odgovarao. To je bio rat i meni osobno, u svoje ime što želim reći, meni žao da taj zločin nije procesuiran do sada. Da je do danas ono kao da se na Stipića livadi ništa nije dogodilo. Ljudi su izgubili svaku nadu u institucije vlasti, prema tome više ništa niko skoro da ne očekuje od toga. Podsjetimo, 28. jula 1993. godine počinjen je zločin nad 33 hrvatska vojnika i 6 civila koji su ubili pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine. Preživjeli stanovnici sela, njih više od 200 uhapšeni su i odvedeni u Jablanicu, gdje su bili zarobljeni do 1. marta 1994. kada su razmijenjeni. 26 godina kasnije mještani su raseljeni i svakog dana sve ih je manje u Doljanima. Prijetnje i govor mržnje na društvenim mrežama i portalima sve su izrazitiji u Bosni i Hercegovini. Iako je govor mržnje krivično djelo, mnogi se ne ustručavaju, čak i ne skrivajući identitet, da pišu uvredljive komentare. Porazno je što rijetki podliježu zakonskim sankcijama, osim u slučaju ako su prijetnje upućene političarima. Svi se sjećaju slučaja kada je državni službenik u predsjedništvu Bosne i Hercegovine na društvenoj stranici Facebook vrijeđao BiH novinarke nazivajući ih polovnjačama i pritom je dobio podršku od pojedinih predstavnika vlasti. Uvredljivi govor posebno koriste pojedini političari. Pa nemojte me pitati za to kretena, majke mile. Pa naravno da je kreten jedan obični koji odjednom on postao glavna faca u Bosni i Hercegovini. Uprkos skoro svakodnevnom govoru mržnje u medijima, svega nekoliko slučajeva ima sudski epilog. Ljiljana Zurovac iz Vijeća za štampu Bosne i Hercegovine smatra poraznim što pravosuđe u Bosni i Hercegovini reaguje najčešće kada su prijetnje ili govor mržnje upućene političarima. Mi imamo evo od prije nekoliko dana dvije vrlo ozbiljne prijetnje u komentarima izrečene urednicima određenih portala, menadžerima određenih portala koji nisu nimalo naivni i mislim da su daleko ozbiljniji čak od ovih nekih jučerašnjih prijetnji izrečenih Dodiku. Važeći propisi u Bosni i Hercegovini ne sadrže odredbe koje se eksplicitno odnose na zabranu govora mržnje na internetu. Međutim, ovo pitanje se može posmatrati u kontekstu odredbi krivičnog prava kojim se zabranjuje i sankcioniše izazivanje nacionalne, rasne ili vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti, i to u sva 4 krivična zakona. U Agenciji za istrage i zaštitu svakodnevno analiziraju ovakve prijetnje. Ja vam mogu reći da SIVA postupa po tim prijavama, vrši provjere tih sadržaja i navoda i dostavlja izvještaj tužilaštvu Bosni i Hercegovini na dalje postupanje. Urednici su obavezni brisati sadržaje sa uvredljivim komentarima i govorom mržnje. Nekolicina portala to i čini, međutim zbog niskih interesa mnogi nemaju kriterije i svijesti o uticaju i odgovornosti, smatraju naši sagovornici. To se kod nas ništa ne poštuje jer ono što je najgrđe i što je najgore donosi novac. Mi smo postali svi roba, zakone niko ne ferma ni 2%. Možemo reći čak da je to jedan preduslov za čitanost određenih portala, da dopuštaju taj govor mržnje. I onda u jednom trenutku imamo situaciju da ljudi više čitaju komentare nego samu informaciju ili sam tekst koji je tome prethodio. Kada bi portali, odnosno online mediji u Bosni i Hercegovini koji ne brišu uvredljive sadržaje, završili na Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu, sud bi ih osudio zbog klevete na njihovim stranicama i u korisničkim komentarima. Više od 20 medija u Evropi upravo je tako završilo, jer govor mržnje nije sloboda govora, već krivično djelo. U ambijentu dvorišta Đulhanumine kuće u Stocu dodijeljene su nagrade Mak Dizdaru u okviru Festivala kulture Slovogočina. Prvu nagradu je osvojio mladi pjesnik Vernes Subašić i tako stao je uz rame sa Miletom Stojićem, ovogodišnjim predsjedavajućim žirija, i svim ostalim značajnim pjesnicima koji su svojevremeno osvojili ovu nagradu. Nagrada Mak Dizdar, koju tradicionalno dodjeljuje manifestacija Slovogorčina mladom pjesniku za prvi neobjavljeni rukopis poezije, ove godine dodijeljena je Vernesu Subašiću za rukopis pod nazivom Papagaj sloboda. Drugu nagradu osvojila je Maša Živković, a treću Tihana Gambiraža. Shvatam je ne kao nagradu, nego kao obavezu da se ovim počnem baviti, ne počnem, nego nastavim baviti i dalje, odnosno da se možda čak ozbiljnije počnem baviti time, jer do sada nisam tako obimno pisao, a ovo sada mi je ta neka upaljena lampica i osvjetljava mi put, tjera me da sad počnem malo više da radim ove stvari. Kako ističe predsjednik žirija ovogodišnjeg festivala kulture Slovogorčina, pjesnik Mile Stojić, koji je prije 40 godina upravo u Stocu bio dobitnik prve nagrade, na konkurs je pristiglo 53 rukopisa. Natječaj je naime anoniman, mi nismo znali kome ide ta nagrada, za jednu zaista zrelu i rekao potpuno izgrađenu knjigu koja će iduće godine biti objavljena. Ovdje još ima puno zanimljivih autora oko koji smo se kao žiri uglavnom složili i valjalo bi preporučiti da se njima štampaju knjige. Festival Slovogorčina završava večeras s predstavljanjem bosansko-hercegovačkih pjesnikinja Feride Duraković, Tanje Stupar Tripunović i Adise Bašić te koncertom grupe Konvoj. U Mostaru su održani 453. skokovi sa Starog mosta. Iako je početak odgođen zbog nevremena uz prisustvo više hiljada posjetilaca i velikog broja skakača, skokovi su održani. Dragana Radovanović je u gradu na Neretvi. Dragana, pratila si skokove. Lorenz Listo 13. put je odbranio titulu prvaka. Priliku da se po broju pobjeda izjednači sa poznatom mostarskom lastom rekorderom Emirom Balićem ove godine dobio je Lorenz Listo i on je tu priliku i iskoristio. Odnio je svoju 13. pobjedu na 453. skokovima sa Starog mosta. Ovi skokovi zahtijevaju svojevrstan angažman skakača koji moraju biti psihički i fizički spremni. Ove godine postoji jedna posebnost da je skokovima prethodila jaka kiša koja je odgodila skokove za sat vremena. Međutim, čim su se stvorili vremenski uslovi, skokovi su i održani. Pobjedu u kategoriji skokova na noge odnio je Igor Kazić. To su dakle te dvije kategorije u kojima se bore takmičari, to jest skakači sa Starog mosta. Ove godine bilo ih je 24 i zaista se mora reći da je po ovako lošem vremenu koje je na kraju ipak izašlo na dobro, trebalo zaista imati hrabrosti. Još ćemo za kraj reći da skokovi datiraju još iz vremena izgradnje Starog mosta, a formalno takmičenje ustanovljeno je 1968. godine. Za ovo javljanje iz Mostara, toliko. Studijom. Bila je to Dragana Radovanović. I na kraju dnevnika jedna zanimljivost. Poljski umjetnici od pijeska prave figure životinja koje su na listi najugroženijih. Cilj je da se skrene pažnja na ozbiljnost problema i podigne svijest o načinima zaštite životinja. U izradi skulptura, koje su neke visine i do 3 metra, koriste je organsko ljepilo koje ne ugrožava životnu sredinu niti vodu. I to se u drugom dnevniku, treći u 22 sata i 30 minuta. Hvala na pažnji.